projektom smo krenuli 2014. godine, tada se prijavilo 80 hrvatskih branitelja. Kao prva godina, znači jedan pilot projekt, dva naša hrvatska branitelja su uspješno otvorile svoje obrte, odnosno poduzeća. U 2015. bilježimo rast od zainteresiranosti, znači prijavilo se 100 hrvatskih branitelja, imamo 10 poslovnih planova koji su uspješno realizirani, 3 su već uspješno otvorili svoje obrte, odnosno poduzeća, ovi ostali dovršavaju i nadamo se da će ove godini 10 hrvatskih branitelja uspjeti ostvariti svoj cilj, a to je otisnuti se u poduzetničke vode i osiguravati egzistenciju za sebe i svoje obitelji u početnim godinama, a nadamo se da će uskoro i zapošljavati druge nezaposlene hrvatske branitelje. Ja sam Zlatko Brkić, vodim stalter po zanimanju, branitelj, nezaposlena osoba koja je bila 2 godine. Sam išao na razgovore za posao i ako sam osoba koja je dosta samouvjerena i osoba koja vjeruje u svoje kvalitete i sposobnosti, kao nezaposlena na svim tim razgovorima, pomalo sam došao u situaciju da sam bio poprilično poljuljanog samopouzdanja i prelomilo se na bolje mojim dolaskom u gradski ured za branitelje. Završio sam na burzi nakon 20 i nešto godina radnog staža. Pošto nisam naučen biti nezaposleni, stalno sam aktivan, krenuo sam u ovaj projekt preko gradskog ureda za branitelje u projekt samozapošljavanja nezaposlenih hrvatskih branitelja. Gradski ured za branitelje i Plavi ured su mi najviše pomogli od svih ovih ustanova kojima sam se obraćao. Sad neću nikog poimenice nabrajati, ali oni su puno su aktivniji kod i više informacija se može dobiti kod njih i susretljiviji su i stvarno ljudi tamo rade svoj posao kvalitetno. I sam prvi kontakt me uvjerio da su tu mladi ljudi koji vole i znaju svoj posao i vrlo brzo sam se uskladio s njima i dobio sve potrebite informacije, tako da sam u nekakvom vrlo kratkom roku evo uspio pokrenuti biznis, odnosno imam već i potporu za samozapošljavanje preko grada Zagreba, a i jučer sam dobio rješenje o registraciji trgovačkog društva. Znači, tijekom idućih mjeseci ili dva krećem sa poslom. Ja? Naravno da čovjeku pruža zadovoljstvo mogućnost da vizija da će nešto napraviti s tim poslom u budućnosti, da mu to budi nekakve nade, pojačava energiju i želju za radom, tako da ovoga vjerujem da će to sve završiti dobro. Se super osjećam, to sam ja. Ja ne znam ništa drugo biti nego poduzetnica. Ja jesam bila hrvatski branitelj u vrijeme rata, ali sam isto tako obavljala svoj posao, znači posao frizera, koji je isto tako u sklopu tih svih događanja koja su se onda događala isto bio potrebit kao i neki drugi poslovi što se tiče logistike u Hrvatskoj vojsci. Jel? Otišao sam u Plavi ured gdje su mi objasnili i pomogli da sastavim poslovni plan kojeg sam onda predao u gradski ured i gdje su mi odobrili, znači, poticaje za samozapošljavanje. Pa za sada evo mogu reći da zadovoljan sam, posla ima, što je meni najvažnije za sada, a za dalje vjerujem da će to sve ići bolje i bolje. Osjećam se sretno i jednostavno imam vjeru da ću moći ostvariti to što sam si zamislio, tu moju ideju, i da ćemo to realizirati na zadovoljstvo i mene i mojih budućih klijenata. Svaki moj upit, svaki moj zahtjev, svako moje neznanje u vezi svih tih otvaranja u Plavom uredu i uredu za branitelje, bez obzira jesu li ljudi bili na slobodnim danima, na godišnjem odmoru ili popodnevnim satima, oni su se uvijek javili i pružili su mi adekvatne informacije koje su nam trebale. U nekih mjesec dana je odrađeno sve, od prijave za plan, za subvenciju,
rješavanje kompletne papirologije, dobivanje subvencije, otvaranje firme, tako da jako, jako kratki rok. Ideja da hrvatske branitelje koji su nezaposleni motiviramo da krenu u poduzetničke vode, došla je spontano. Došla je temeljem javnih radnih aktivnosti u kojima je 3.500 nezaposlenih hrvatskih branitelja završilo određene prekvalifikacije, stručna usavršavanja i tu su stali. Neki su se uspjeli zaposliti, dio je izrazio želju da krene u poduzetničke vode. Ocjenjujući njihovu želju i ideju da im pomogne ured u realizaciji edukacije prema poduzetništvu, došli smo na ideju da u svoj strateški plan stavimo i novi program kao nadogradnju, i to program razvojem poduzetničkih vještina do vlastitog poduzeća. Program obuhvaća inforadionice gdje se hrvatski branitelji upoznaju sa cijelim ciklusom edukacija. Iza inforadionica oni koji ostanu zainteresirani kreću u Start-up akademije gdje dobivaju osnovne okvire onoga što će u edukaciji prolaziti. Zainteresirani kreću dalje na specijalističke edukacije i radionice gdje ulaze polako u suštinu poduzetništva i onoga što je potrebno naučiti kako bi se krenulo prema realizaciji ideje, prema poduzetničkom planu koji postaje podloga, poslovni plan koji postaje podloga za konkuriranje, za dobivanje određenih poticajnih sredstava ili kreditnih sredstava. Prvi partner nam je Hrvatski zavod za zapošljavanje, područna služba u Zagrebu, koja nam selektira, odnosno omogućava nam da i mi provedemo inforadionice kao početni poticaj da bi dobili zainteresiranost. Osim toga dobivamo i hrvatske branitelje koji su nezaposleni, a u intervjuima u zavodu su iskazali želju za učenjem, edukacijom za poduzetništvom, i također naša razvojna agencija grada Zagreba, odnosno njihov plavi ured koji i provodi konkretne edukacije od početka do kraja, čak i pomaže pri dobivanju kreditnih sredstava, poticajnih sredstava i strahovito se angažira da bi onaj koji je obuhvatio, prihvatio, savladao poduzetništvo, mogao to zaista i realizirati. Ured za branitelje je osmislio taj program zajedno sa Plavim uredom da pomogne u zapošljavanju hrvatskih branitelja, jer to je jedina, ponovljam tri puta, jedina terapija hrvatskim braniteljima da se uposle, da rade, da budu korisni u ovoj državi. U planu je zaposliti još jednog branitelja kad se posao razvije tako da se u konačnici pomogne i sebi i drugima. Preporučio bih svim svojim kolegama hrvatskim braniteljima da se obrate u gradski ured za branitelje i zatraže potporu za samozapošljavanje preko plavog ureda Centra za poduzetništvo grada Zagreba. Ja bih samo ovim putem, ako je moguće, apelirala na hrvatske branitelje koji su nezaposleni. Skupite hrabrost jer ste uvijek dovoljno mladi. Ured je ovdje, razvojna agencija je ovdje, pomoći ćemo najviše što možemo. Odazovite se, dobrodošli ste i vrata su vam širom otvorena.